Kraljevski stroj, profesionalni proizvođač BOPP stroj za brtljenje sa strane. Odmotati. Stroj s fotoćelijom, probijačem rupa, zaslonom osjetljivim na dodir. Odijelo za proizvodnju vrećica BOPP, CPP, PP, LDP, HIP. Toplinski brtveni nož za rezanje topline. Stroj s računskim uređajem. Veličina stroja od 600 mm do 1500 godine mm. Vrećica za knjige, vrećica za led, vrećica za kruh, torba za cvijeće, vrećica za zakrpe.